interesa, kako diše po tome vladajuća većina. Čuli smo da je HSLS-u prihvatljiva Nataša Novaković da ostane na toj poziciji. Što je odlučio klub nacionalnih manjina kao najveći klub unutar vladajuće većine kada govorimo o partnerima? Pa klub zastupnika nacionalnih manjina, dakle, podržat će izbor gospođe Jozić-Leković za predsjednicu povjerenstva sprečavanja sukoba interesa. O špekulacijama hoće li biti 76 ili ne, ja zaista sada ne znam. Ono što smo mi na klubu dogovorili, zapravo ako pogledamo prije 4 godine, upravo je gospođa Jozić-Leković dobila najveći, daleko najveći broj glasova zastupnika svih u Hrvatskom saboru, dakle i oporbe tada, pa evo ja očekujem da ću i oporbe sada podržati, pa onda neće biti problem. A zašto vam je ona prihvatljivija od Nataše Novaković? Pa gledajte, mi smo Nataši Novaković, smo glasali za izbor Nataše Novaković prije 4 godine i mislimo da je tolika količina odluka, rješenja, povjerenstva, sprečavanja sukoba interesa koji su popadali na sudu u proteklih 4 godine jednostavno ne opravdava produljenje njenog mandata. A je li, gospođo Leković, ujedno i izbor vladajuće većine, kada govorimo o svim klubovima? Pa ja ne bih išao tako da, ja koliko znam HDZ da, klub zastupnika nacionalnih manjina znam sigurno da da, a za ostalo ne bih špekulirao. Mislite da Nataša Novaković nije radila dobro svoj posao? Mislim da rezultati pokazuju objektivnije od mog mišljenja, a to je da su najvažnije odluke i rješenja povjerenstva za sprečavanje sukoba interesa zadnje 4 godine pale na sudovima. Vezano za Zlatu Hrvoj Šipek, imali onaj potporu koji se nesemo izvješće vladajuće većine? Što se tiče kluba zastupnika nacionalnih manjina, izvješće za 2021. godinu je dobro i ono je za nas prihvatljivo. Ne vidite ništa sporno ovim porukama sa Josipom Rimac? Vidimo sve sporno oko tih poruka, međutim to nije tema odlučivanja danas. Dakle, činjenica da se određene poruke iz različitih faza istraga puštaju u javnost je nedopustiva. Nedopustiva je primjerice da novinari u našem mišljenju znaju to jutro gdje će se DORH pojaviti i da čekaju ko na čeki što će se dogoditi. Ja mislim da je ta praksa jednostavno nedopustiva, bilo to oporbene među vladajućim političarima svejedno.